Na dnevni red je naknadno uvrštena odluka o finansiranju projekta izgradnje pristupnog puta i parkiralište za potrebe doma zdravlja. Odluka je jednoglasno prihvaćena. Usvajanjem odluke o dodjeli općinskih priznanja ispunjeni su svi potrebni uslovi da se izabranim priznanja uruče uz dan općine i dan brigade na svečanim sjednicama općinskog vijeća. Vijećnici su prihvatili program aktivnosti za obilježavanje 1. marta dana nezavisnosti BiH. Prihvaćen je izvještaj o realizaciji programa rada općinskog vijeća u prošloj godini. I vijećnici u Doboistoku razmatrali su izvještaj o kvaliteti zraka na području općine. Plaketu općine će dobiti Sančević Sulejman, to je čovjek koji je običan, što kažemo, iz naroda, ali svojim radom kroz svoj ovaj život dao veliki doprinos razvoju cijele naše općine, posebno u ratu zbrinjavanju izbjeglica, ljudi kojima je bilo trebalo pomoći. Ovo je na neki način potvrda da se svačiji rad ipak na kraju vrednuje sa i određenim ovim priznanjima koja su za nas ipak kao ljude bitna. Sljedeća tačka dnevnog reda je pripremne aktivnosti, odnosno plan obilježavanja dana nezavisnosti, dana općine. Mi smo usvojili okvirni plan za te aktivnosti obilježavanja dana nezavisnosti i obilježavanja dana općine Doboistok. I imali smo još da izdvojimo jednu tačku, to je kvalitet zraka na našoj općini. Na osnovu prikupljenih podataka o kvaliteti zraka za period mjerenja od 6.12.19. do 5.1.20. godine utvrđene dnevne koncentracije sumpor dioksida, azot dioksida i ugljen monoksida nisu prelazile prosječnu, graničnu i tolerantnu vrijednost utvrđenu pravilnikom o načinu vršenja monitoringa kvaliteta zraka.